Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja, emisiju kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Obilježen svjetski dan zdravlja, brojni građani odazvali se pozivu na besplatne preglede. U KBC u Zagreb prvi put izveden revolucionarni zahvat u gradnje umjetnog zaliska u srce. Održan sam zdravlja Topusko. Svjetski dan zdravlja obilježen je u Zagrebu pod sloganom Univerzalna zdravstvena pokrivenost, zdravstvena zaštita za sve. Ključ za postizanje tog cilja je osigurati da svatko može dobiti potrebnu skrb, kada im je potrebna i to upravo u svojoj lokalnoj zajednici. Mnogobrojni Zagrepčani odazvali su se na besplatne preglede. Velika gužva mogla se vidjeti na zagrebačkom Cvjetnom trgu. Ne zbog jutarnje špice, već zbog besplatnog pregleda i brzo gotovih nalaza. A sve u povodu obilježavanja Svjetskog dana zdravlja. Zagrepčani su nam otkrili zašto su umjesto jutarnje kave na trgu došli na besplatne preventivne preglede. To sam dugogodišnji pacijent bila profesora Reinera. Odkud on ne radi, sad sam samo na ambulanti. Da ne kontroliraju ništa, da vidim barem ukupni koliki mi je. Na lijekovima sam. Koliko vam znači ovakav jedan dan da možete evo besplatno sve obaviti na jednom mjestu? Puno. Čim sam pročitala u novinama, tu sam. Inače volim te akcije. I radi tlak, jer i tlak imam, i kolesterol imam, i ima toga više. Puno mi znači. Ili mislite da bi drugi ste trebali priključiti ovdje na besplatan ovaj pregled? Vi, sigurno svi. Obilježavanje Svjetskog dana zdravlja organizirali su Grad Zagreb i Hrvatska komora zdravstvenih radnika, strukovni razred medicinsko-laboratorijske djelatnosti u suradnji s Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo i zakladom Hrvatska kuća srca. Pa evo, sudjelujemo u ovoj javnoj zdravstvenoj akciji, ne prvi puta, nego evo već treći puta i Grad Zagreb i Gradski ured za zdravlje svaki put nas zove, jer vidite koliki je odaziv građana. Ujedno obilježavaju se Svjetski dan zdravlja i ujedno obilježavamo naš Međunarodni dan medicinsko-laboratorijskih djelatnika. Pa smo kao takvi izašli van na ulicu da ljudi vide kojim u biti radi nalaze. Često nas samo vidu kad ih piknemo u prstić, a mi radimo u 28 tipova različitih dijagnostičkih laboratorija, da se danas ovi ljudi čine, pa Bože, ko to sve napravi? A mi ko mravci to sve napravimo, nalazi su gotovi u timu s našim liječnicima i određuju su dijagnoze koje praktički određuju dalje terapijske, operativne i druge dijagnostičke postupke. Danas smo eto sa brzim testovima koje je moguće u ovakvom priličnom laboratoriju napraviti za naše Zagrepčanke i Zagrepčanke, osmislili da im napravimo eto i podarimo besplatno pretrage na Helicobacter pylori, na ukupni kolesterol, pa će tu biti i naši liječnici koji će tumačiti te nalaze, i za našu mušku populaciju PSA, prostata specifični antigen koji je tumorski marker za prostatu. Evo koliko ih sudjeluje iz vašeg tima? Iz našeg tima, mi ga zovemo Dream Team, to su izuzetno sposobni ljudi koji rade u našim bolnicama, po domovima zdravlja, i tu nas je danas oko 20. I koliko je vama važna ova akcija? Mislim, vi sudjelujete, vi na neki način pomažete ovim ljudima. Nama je izuzetno važna jer vidimo i ovu komunikaciju i sa građanima. Dakle, da građani osjete da je to jedna struka koja ima izuzetno važno mjesto u sustavu zdravstvene zaštite, da nas praktički ne vide. Danas se susreću s nama, pitaju stotinu pitanja, od pitanja koje se tiču eto, kojim radi papa test, kojim radi histološke preparate na koje se donose dijagnostike, molekularnih dijagnostiku, transfuziologiju, hematologiju, svakdje smo skriveni, danas smo vidljivi. Iz grada napominju koliko su važne ovakve javnozdravstvene akcije, te da je prevencija siguran ključ zdravlja. Savjeti za prevenciju su uvijek isti i vrlo jednostavni. Krenuti iz vlastitog doma sa zdravim navikama, zdravo se hraniti, više se kretati i odbaciti duhanski dim. U Zagrebu je prošle godine preminulo više od 8000 ljudi, a oko 3500 osoba je umrlo od posljedica kardiovaskularnih bolesti i drugih cirkulacijskih bolesti, nakon čega slijede maligne bolesti, napominju iz Gradskog ureda za zdravstvo. Stoga je prevencija iznimno važna. U KBC u Zagreb prvi je put obavljena ugradnja umjetnog zaliska u desni dio srca.
odnosno plućnu arteriju, bez kirurškog otvaranja prsnog koša. A taj revolucionarni zahvat predstavljen je u klinici za bolesti srca i krvnih žila. Zahvat koji je prvi put izveden u Hrvatskoj koštao je 30.000 eura, a većina zemalja u regiji ga ne radi. Očekuje se da bi ovaj zahvat godišnje trebalo 10 odraslih osoba koji su rođeni sa srčanom greškom. U dugoročnom praćenju procedura je isplativija od kirurškog zahvata i znatno poštednija za te mlade ljude, poručili su intervencijski kardiolozi KBC-a Zagreb. Kroz sam zahvat detaljno nas je provela Maja Stroci, pročelnica Zavoda za prirođene bolesti srca, koja je i obavila operaciju. Radi se zapravo o tim srčanim greškama djece koje je akademik Miličić lijepo izložio, da oni sada narastaju i da sada preko 90% sve djece koja su rođena s teškim anomalijama dođe u odraslu dob i onda dođu k nama. Međutim, nažalost, oni cijeli život trebaju našu brigu u smislu da nekoliko puta u svom životu moraju proći kirurške zahvate, a sva srećom i intervencijske, s čime im se malo olakšava život. Inače, mi između tih perioda, oni su mladi ljudi, naš prosječna dob ljudi u našem registru je oko 30 godina, koji žive jedan normalan život, rade, rađaju djecu, znači vrlo su važni članovi našeg društva, ali mi moramo cijeli život pomoći. Evo ovako izgleda umiranje u prošlom stoljeću, a u ovom stoljeću preko 90% ljudi ostaje živo. Što mi očekujemo u Hrvatskoj? Negdje oko 10.000 takvih pacijenata i oni trebaju našu cijelo životnu brigu i zbog toga trebaju te intervencijske zahvate. Imaju i svoje posebne probleme o kojima mi moramo govoriti, zato to mora biti multidisciplinarni tim. Svi moramo zapravo sudjelovati, od ginekologa do internista, do fizijatara, do svih mogućih kirurga koji trebaju njihovu pomoć. I to smo mi u ovoj kući i ostvarili. Zahvaljujući ovdje prisutnima, imamo sada referalni centar za kongenitalne greške i već 3 godine te ljude liječimo na način kako je zapravo neophodno. Sada bi rekla nešto o samom zalisku, ako može. Već je rečeno da se radi o nečemu što je inače prije rađeno kirurški, pa sam inače da vam predstavim našeg pacijenta koji na vašu nesreću, a na našu sreću nije više ovdje, što znači da je u nedjelju napustio bolnicu i doma je i javio mi se telefonom da mu je odlično, već svira, on je inače muzičar iz Krapinsko-zagorske županije. Do sada je u životu prošao 3 velike, teške kardiokirurške operacije i bio je vrlo sretan da smo našli načina da u četvrtu barem ušparamo, da tako kažem. I pokušali smo već prije godinu dana samo sa balonom raširiti, međutim to nije bilo uspješno. I evo, zahvaljujući sada i ravnatelju i mom šefu akademiku Miličiću, omogućeno nam je da ipak idemo u tu novu metodu. Ovako izgleda kirurški zahvat. Otvaranje prsnog koša, velika ekipa, velika sala i ova mašina s lijeve strane, to je mašina za iznadtjelesni krvotok. Znači, vi ako operirate pacijenta, morate ga zaustaviti mu srce i staviti ga na mašinu koja mjesto njega radi. Znate da je to agresija na organizam i to je dobro i treba raditi, ali evo, našli smo i alternativu. Ovo je alternativa. Ovo je zapravo jedan zalistak koji se vadi iz podrijekla je goveđeg, iz jugularne vene, iz vratne vene goveda. Uzme se taj zalistak koji ima svoje ovaj, vena koja ima zaliske i montira se na stent i taj se stent putem noge montira se ovako na jedan balon, kao što vidite, i sada ću pokušati vam animirati kako to izgleda u stvarnosti. Samo treba malo vremena. Evo ga, u nozi napravimo jednu punkciju, uvedemo jedan kateter. Kada se film otvori, vidjet ćete u nekoliko sekundi dođe se do srca i taj se zalistak postavi na mjesto. Evo, krenulo je. Za pacijenta koji je ipak pod anestezijom, ali pod vrlo blagom, koji se odmah budi nakon zahvata i koji drugi dan iz kreveta, naravno, ustaje se i hoda. To je bilo u četvrtak. U nedjelju sam pacijenta ujutro pustila kući jer je on to želio. Ovdje vidite otpuštanje zaliska. I idete van i to je gotovo.
Sajam zdravlja Topusko drugu godinu za redom održan je u lječilištu Topusko. Na izložbenom prostoru predstavile su se ustanove i zdravstva, škole, udruge, obrtnici i OPG-ovi. U sklopu sajma zdravlja održan je i niz predavanja, od predavanja na temu prirodni ljekoviti čimbenici u službi zdravlja do predavanja balneološki čimbenici u službi zdravlja. I u Petrinji, koja je dio Petrinjskog tjedna zdravlja, u Strossmayerovom šetalištu je održano središnje obilježavanje Svjetskog dana zdravlja. Nazvano je Univerzalna zdravstvena pokrivenost svakome i svugdje. Već drugi sajam zdravlja održan u Topuskom, na kojem su se predstavili brojni izlagači, bio je prigoda za istaknuti kako je stanje zdravstvene zaštite u Sisačko-moslavačkoj županiji zadovoljavajuće. Naravno da to treba biti i može biti i puno bolje. I upravo pod motom ovogodišnjeg gesla dana zdravlja, Svjetskog dana zdravlja, koji kaže zdravlje za sve, svakoga i svugdje, želimo upravo to geslo primijeniti na terenu. Pokušati zdravstvenu uslugu što je moguće više približiti stanovnicima, njihovom domu stanovanja. Pa evo, na taj način puno se ulaže u primarnu zdravstvenu zaštitu, u naše domove zdravlja, gdje smo i prošle godine i ovoj godini uložit ćemo blizu 15 milijuna kuna nabavkom određenih uređaja, aparata za dijagnostiku. Važan dio županijskog zdravstvenog lanca je i lječilište Topusko, u kojem je, ističe ravnatelj te ustanove, današnja situacija možda i najbolja nakon Domovinskog rata. Nakon teških trenutaka prije, možemo reći, 4,5 godine, kad su oba poslovna subjekta bili u izrazito teškoj situaciji sa ogromnim obavezama preuzeti iz prethodnih razdoblja, u ovih par godina uspjeli smo stabilizirati lječilište, zdravstvenu ustanovu, proširili smo aspekt usluga koje nudimo, povisili kvalitetu, uložili značajna sredstva, to su najmanje 2 milijuna kuna. Kao i prošle godine, tako smo se i ove godine pridružili sajmu zdravlja, predstaviti naše prirodne čimbenike liječenja, među kojima su daleko poznata termalna voda i malo manje poznato ljekovito blato, s obzirom da se nije primjenjivalo u lječištu već više od 30 godina, to jest početkom Domovinskog rata. Šta reći o ljekovitom blatu? Posebnost našeg ljekovitog blata je upravo u tome što je ono zrelo u vodenom mediju, to je što je zrelo u našoj termalnoj vodi. Ono je već tisućećima ovdje zrelo i kao takvo, kad se primjenjuje, vadi se direktno iz tla i primjenjuje se direktno na kožu. Ono ostaje u svom izvornom obliku sa svim svojim bogatstvima koje kao ljekovito blato i nudi. Na drugom sajmu zdravlja predstavljen je i rad Sisačke opće bolnice, u koju za nekoliko dana stiže i uređaj za magnetsku rezonancu. Završeno je vrlo kompleksna priprema mjesta gdje će biti sam magnet. Postavili smo i postavljeni već završeni Faradayeve kavez koji su postavili radnici iz firma iz Švicarske, tako da se nadamo otprilike da će radnici koji će postaviti magnet zajedno sa magnetom otprilike da će za 10 dana biti u Sisku. Nakon toga slijedi priprema i ja se nadam vrlo brzo da ćemo početi sa pregledima. U bolnici je u tijeku i projekt rekonstrukcije, odnosno izgradnja i opremanje središnjeg paviljona u kojem će biti smještena dnevna bolnica i objedinjeni hitni bolnički prijem. Najveći je to projekt u županijskom zdravstvu. Do sada su izvršeni radovi u vrijednosti od 8,5 milijuna kuna, dok su ulaganja u ovoj godini predviđena u ukupnom iznosu od 76 milijuna i 362 tisuće kuna. Što se tiče gradnje središnjeg paviljona, on ide svojim tijekom uz jedno određeno zakašnjenje od mjesec dana do dva. Upravo zato nastalo je zbog vrlo zahtjevnih radova tijekom kopanja i građevinske jame. Naime, bilo je potrebno dodatno učešćivanje, dodatni broj pilota, dodatno sidrenje. Osim toga, pojavili su se podzemne vode, zbog toga će građevinski radovi trajati nešto duže, međutim, sada je već u fazi postavljanje, betoniranje, postavljanje izolacije i već je započelo postavljanje
armature i zidovi podruma vrlo brzo će krenuti. Dio sajma zdravlja bio je i okrugli stol o stanju zdravstva u Sisačko-moslavačkoj županiji. Cilj je pronalaženje načina na koji se županija može nositi s najvećim izazovima u zdravstvu, nedostatkom liječnika i medicinskog osoblja, posebice popunjavanjem kapaciteta u slabije naseljenim i razvijenim dijelovima županije. Tom su prigodom potpisani i sporazumi s 8 ustanova u županijskom zdravstvu. To su sredstva za povišeni zdravstveni standard za naše ustanove, od naših bolnica, domova zdravlja i Zavoda za hitnu medicinu. S više od 5 milijuna kuna financiraju se kroz program javnih potreba u zdravstvu za ovu godinu. Važnost zdravlja prepoznaju i u Petrinji, gdje su se kao dio središnje manifestacije Petrinjskog tjedna zdravlja u gradskom parku okupili predstavnici brojnih ustanova i udruga. Među ostalim, tim za prevenciju neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot iz Popovače, Petrinjska udruga Naš život, Udruga pomoć starijim osobama, Centar Humanika iz Petrinje, Zelena kuća, Savjetovalište za djecu, adolescente i obitelji, brojni drugi. U Petrinji, vidjelo se i u gradskom parku, građani imaju mogućnost korištenja niza zdravstvenih usluga koje mogu dobiti besplatno i brzo. U udrugu Petrinjsku Naš život je jedan veliki zdravstveni projekt i u kojem stavljamo naglasak na preventivu, jer prema statističkim podacima svaka kuna uložena u preventivu znači, ne znam sad na pamet, 3 ili 4 kune uštede u liječenju. Potporu akciji, održanoj pod nazivom Univerzalna zdravstvena pokrivenost svakome i svugdje, dao je i petrinjski gradonačelnik koji je obišao sve sudionike. Mislim da grad Petrinja u svojoj strategiji pokazuje jedne trajne vrijednosti kako treba voditi brigu o čovjeku kojem je ipak najvažnije, ona najsporednija stvar, a to je zdravlje. O zdravlju volimo reći da se brinemo. Međutim, nikad nije dovoljno. Zato mislimo da u ovim svim mogućim prevencijama moramo educirati ljude i moramo reći jasno da bolest se događa svima. Događa se svima, samo je pitanje dana kada će zakucati na vrata. Gradonačelnik Dumbović istakao je kako u gradu Petrinji kroz sve što nude pokazuju svjesnost i individualan pristup svakom građaninu kako bi bili zdraviji. Time, rekao je Dumbović, stvaramo i zdravije društvo, jer zdravi smo onoliko koliko vodimo brigu o sebi kroz preventivu. Povodom obilježavanja Svjetskog dana glasa održana je konferencija na kojoj je predstavljen program uoči obilježavanja tog dana. Svjetski dan glasa inače obilježava se 16. travnja u suradnji s Gradskim uredom za zdravstvo Grada Zagreba, Zagrebačkom ligom protiv raka. Ove godine će biti obilježen besplatnim prevetnim pregledima u Zagrebu. Svjetski dan glasa obilježava se svake godine 16. travnja. Tim će povodom biti organizirani besplatni preventivni pregledi u zagrebačkim klinikama. A to su Klinika za tumore KBC Sestre Milosrdnice, Sveti Duh, Merkur, Poliklinici Suvag te u Centru za ekspertnu medicinu. Nastavljamo u jako dobrom tonu od prošle godine. Svjetski dan glasa svake godine 16.4. On se obilježava u Hrvatskoj, ali se obilježava mnogo duže u svijetu. A povod za njega je zapravo spoznaja da naše glasnice, ukoliko se nešto na njima zbiva, vrlo rano nam ukazuju da ih moramo samim time pogledati. Naime, rane promjene na glasnicama uzrokuju promjene boju tona našeg glasa, a to može u pojedinim slučajevima zapravo ukazivati na karcinom. Nažalost, tako je. U Hrvatskoj se svake godine otkrije oko 400 novih bolesnika s karcinomom grla. I prema statističkim podacima Hrvatskog registra za rak, 2/3 tih bolesnika svake godine umire. Podaci u Europu kažu da možemo biti značajno i bolji. Razvijene zemlje zapadne Europe, kao što su Engleska, kao što je Njemačka ili pak Nizozemska, imaju preživljenje koje je 3 puta bolje od Hrvatskog. Pitamo se zašto je tome tako. Ja mislim da su naši liječnici otorinolaringolozi zaista jako dobri profesionalci, da izvrsno rade svoj posao, međutim nama bolesnici dolaze prekasno. Tada su i naše mogućnosti liječenja značajno ograničene. Drugim rečima, ova akcija je usmjerena prema populaciji, prema čitavom stanovništvu, da pokušamo
pokušamo na neki način ih poučiti, upozoriti da kada su promukli dulje od 4 tjedna, a da pritom su pušači pa konzumiraju alkohol, da dođu na preglede, da ih pogledaju naši otorinolaringolozi koji će razmjerno jednostavnim, za njih jednostavnim, a opet suvremenim tehnikama, uspjeti vidjeti što se s njihovim grlom, odnosno glasnicama, zbiva. Kada govorimo o bolesti grla, odnosno karcinoma grla, vrlo često to ima za svoju posljedicu da zapravo ti bolesnici ostanu bez glasa. I nošenje kanile ili pak nazogastrične sonde je zaista stigmatizirajuće još uvijek u našem društvu. Zato će i danas na kraju čitavog programa ovdje nastupiti upravo te osobe koje su laringektomirane, ali koje se nastavile su svojim normalnim životom i koje pjevaju u zboru, što je malo zapravo čudno, ljudi koji nemaju grla, nemaju glaznica, ali uspjeli su zapravo vratiti se natrag, uspjeli su pomoću svojih govornih proteza govoriti i nije slučajno da se zbog toga oni zovu optimisti. Ljudski glas nije samo ton, već je umjetnički izražaj i najvažniji element ekspresije pjevača, dramskih umjetnika. Promjena boje glasa jedan je od najranijih simptoma karcinoma grla, odnosno glasnica. Prehrana i način života imaju veliki utjecaj, ne samo na naše cijelo tijelo, već i na glasnice. Nemojte previše biti na mobitelu, nemojte se svađati, nemojte nastojati usvojiti glas koji ne odgovara vašoj anatomiji. I ono klasično, nemojte pušiti, nemojte piti gazirana pića, pazite na prehranu, radite na tehnici govora. Sigurno da hrana koja ne izaziva refluks, hrana koja ne izaziva suhoću ustiju, jer naravno kako naše glasnice su povezane sa čitavim nizom drugih organa, to je vokalni trakt. Znači jesti zdravo zapravo ne izazivajući reakcije okolnih organa. Koliko je jako naše tijelo najbolje pokazuje upravo to da se glasnice mogu promijeniti, a na njih utječe naša cijela anatomija. To je takozvana glasovna estetika. I radi se puno na tom području i može. Može se tanki glas, recimo primjenom filera masnog tkiva, pretvoriti u dublji zbog toga što zadebljaš glasnice. Ili obrnuto. Međutim, moramo biti svjesni da na cijelu percepciju našeg glasa ne utječu samo glasnice, nego i naša anatomija, naša konstitucija, oblik naše usne šupljine. Iz Gradskog ureda za zdravstvo pozivaju sve one koji imaju već duže vrijeme promukli glas da se odazovu na besplatne preventivne preglede. Važno je u našoj populaciji naših građana osvijestiti da svaka promuklost koja traje duže od 4 tjedna može biti upozoravajuća. Svaki gubitak snage glasa može biti upozoravajući pod uvjetom da naravno nije posljedica nekakve prehlade ili slično. 6 ustanova grada Zagreba su u jednom zajedničkom projektu otvorili svoja vrata i omogućili da bez uputnice građani grada Zagreba koji imaju takav problem da dođu. Stručnjaci kažu kako glas ne ovisi samo o bolesti glasnica, već i nekim drugim bolestima organizmu. A ako imate neudomica i raznih pitanja, priključite se 16. i 17. travnja na besplatne preventivne preglede. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan i čuvajte svoje zdravlje.